Bog je čudesno omogućio da 16 kamenova osiguraju svjetlo za brodove Jaredovaca. S kamenjem koje je pružalo svjetlo, ljudi su sad skupili svoje stvari i ukrcali se na brodove. Bog je izazvao da vjetar ponese brodove u smjeru obećane zemlje. Kad su sigurno stigli u obećanu zemlju, zahvalili su Bogu i radili na tome da započnu novi život. Kad su Jared i njegov brat ostarjeli, pitali su narod što želi. Ljudi su rekli da žele da jedan od njihovih sinova bude kralj. To je rastužilo braću, ali ispunili su im želju i Jaredov sin Oriha je postao kralj. Oriha je vladao u pravednosti. Međutim, u idućoj generaciji članovi kraljevske obitelji podijelili su se i borili jedni protiv drugih, što je dovelo do stvaranja dva zaraćena kraljevstva. Nakon velike bitke ponovno su bili ujedinjeni pod Šulom u jednom kraljevstvu. Šule je štitio proroke dok su propovijedali evanđelje i ljudi su tada bili blagoslovljeni jer su se pokajali. Njegov sin Omer vladao je u pravednosti. Međutim, Omerov sin Jared pobunio se prije nego što je izgubio u borbi s ocem Omerom. Jared je bio tužan što nije kralj, pa je njegova kći osmislila plan kako dobiti kraljevstvo za svog oca. Prema svome planu iskoristila je svoju umijeće plesa kako bi privukla Akišovu pažnju. Kada je Akiš zatražio od Jareda dopuštenje da je oženi, Jared je rekao da za miraz želi Omerovu glavu. Akiš i članovi njegove obitelji ušli su u tajnu zavjeru kako bi ubili Omera. Međutim, Omer je bio upozoren u snu i tako je sigurno pobjegao. Jared nije bio kralj zadugo, ubijen je na prijestolju. A kad je Akiš postao kralj, bio je toliko ljubomoran na vlastitog sina da ga je bacio u zatvor gdje je umro od gladi. Drugi Akišovi sinovi tražili su dobitak i došlo je do velikog rata između njih i Akiša. Uništili su jedni druge. Omer je opet postao kralj. Nakon toga mijenjali su se kralj za kraljem. Kada su kraljevi bili pravedni, ljudi su bili blagoslovljeni. Kada su bili opaki, Bog im je dopustio da trpe teškoće, uključujući rat, glad, te u jednom trenutku i otrovne zmije. Nažalost, ljudi su postali jako zli, prigrlili su tajne zavjere i odbacili proroke, a to ih je pripremilo za uništenje.